Moje osebujno iskustvo u privatnom i javnom sektoru omogućava mi razumijevanje potrebe razvoja poduzetništva, investicija, a naročito zapošljavanja. Tijekom mog mandata gradonačelničke pozicije u Malom Lošinju, grad Mali Lošinj postoje otok vitalnosti i glavna otočna destinacija. Dok sam bio ministar u Vladi Republike Hrvatske, na dužnosti ministra turizma imali smo dvije povijesno najbolje turističke sezone. Preko 200 projekata u Primorsko-goranskoj županiji. Suočit ću se sa izazovima, a naročito ću oživjeti Gorski kotar. Dok jedni pecaju ribe, ja nudim konkretan program. Ostavimo 20-godišnju politiku pasivnosti iza nas. Ovo je naš trenutak, skupa ćemo donijeti promjene. Krajnje je vrijeme da sportu vratimo mjesto koje zaslužuje. Najbolji dani nisu iza nas, oni tek dolaze. Izaberimo jedinstvo umjesto podjela, revitalizaciju umjesto stagnacije. Vrijeme da ujedinimo županiju, ali ja to ne mogu bez vas. Stoga izađimo na izbore, pokrenimo promjene i pobjedimo.